Poštovani gledatelji Ogulinske kronike, dobro vam večer. Još je jedna nova stranka na pomolu u Lijepoj našoj. Ovaj puta je Za bolju Hrvatsku. Kriza koja je zahvatila Hrvatsku možda i najjače u regiji, dijelom jer nismo priznavali da je kriza došla i počela uzimati danak, a dijelom i zbog nereagiranja i iz dubokog uvjerenja da smo nedodirljivi, dovela je do toga da se na radikalnu situaciju reagira radikalnim potezima. U ovom slučaju to se svodi na to da branitelji pokušavaju ponovno uzeti stvar u svoje ruke te osnovati novu stranku u Hrvata, akciju Za bolju Hrvatsku. Situacija u kojoj se nalazi Hrvatska očekuje od svih nas da damo svoj skromni doprinos, a ono što su napravili ljudi koji se danas nalaze trenutno s nama i gospodin Željko Sačić su pokrenuli inicijativu za pokretanje Hrvatske. Bolju Hrvatsku. Za bolju Hrvatsku. Dakle, nekoliko riječi o inicijativi ako može. Pa evo, mi smo ponukani zapravo jedan krug branitelja, ribara, seljaka, obespravljenih građana, mladih koji nas okuplja, zapravo došli do zaključka da mi ne možemo zapravo stvoriti bolju Hrvatsku ukoliko se politički ne organiziramo, ukoliko našu energiju koju imamo i naša iskustva i negativna i pozitivna u funkcioniranju mirnodopskom, posebno posljednjih 11 godina gdje smo svjedoci mnogih nepravdi, mnogih pljački, mnogih krađa, mnogih zlouporaba, zapravo smo došli do toga da smo zaključili da je politička elita u Hrvatskoj istrošila samu sebe i došli smo zapravo na ideju da stvorimo jednu novu političku organizaciju koja bi mogla na tim razvalinama političkog i moralnog jednog uništenja Hrvatske i ekonomskog, financijskog, ponuditi nadu građanima Hrvatske za bolje sutra, za bolju Hrvatsku. Još smatramo da nije kasno, iako nema više puno vremena. Još smo praktično u prilici, eto, 2-3 mjeseca da nešto ponudimo, nešto ne napravimo. Upravo zbog toga se borimo i s vremenom da sve naše simpatizere, ta ideja je došla zapravo na plodno tlo, jer mnogi ljudi u Hrvatskoj kad su čuli da postojimo, da djelujemo, nas zovu po gradovima, mi smo već više od 30 gradova obišli, više od 30 sredina različitih, zovu nas, žele nas podržati, žele nam dati podršku konkretnu i sve će to po svemu sudeći sad biti formalno pravno riješeno krajem ovog mjeseca kad ćemo osnovati baš stranku, akciju Za bolju Hrvatsku, snaga naroda. Zašto? Zato jer vjerujemo da možemo kao mladi neopterećeni ljudi, kao ljudi puni energije sa iskustvom pridonijeti boljitku svakog čovjeka, da se na jedan pravedan, pošten način mi, hrvatski branitelji, koji smo dali sve za obranu slobode domovine, nismo uzeli gotovo ništa ili ništa u odnosu na ove koji su nas izvarali, da postavimo hrvatskom narodu nove kriterije, nove mogućnosti i da idemo zapravo s tih mogućnosti u jednu zajedničku borbu sa hrvatskim jedinstvenim stavom za bolje sutra. Vjerujem da ćemo uspjeti. Vaša procjena nakon ovih 30 gradova, koliko ćete imati masu, koliko ćete tijelo otprilike uspjeti skupiti do kraja mjeseca? Pa do kraja mjeseca ćemo mi sasvim sigurno imati, premašiti višestruku brojku. Nama treba 100 utemeljitelja, mi već sad imamo preko 1000 ljudi. Ono formalno pravno, ali to još nije. Gledajte, mnogi ljudi bi došli čak i ne znaju gdje. Mi imamo na internetu svoju stranicu www.abh.com.hr i tak dalje. Međutim, upravo taj obilazak, kontakt sa običnim ljudima koji nemaju čak ni pristup internetu, zato mi dolazimo među ljude, među naše građane, naše branitelje, naše seljake i imamo tu podršku i vjerujem da ćemo čak i do prije izbora uspjeti senzibilizirati hrvatsku javnost da bi mi mogli biti ta opcija zajedno sa jednim drugim već postojećim pokretima, političkim strankama na tom centru, desnom centru i da bi mogli ostvariti doista jedan iznenađujući pozitivan rezultat ako ujedinjeni krenemo u tu kampanju i te predizborne koalicije. Evo, ja se nadam da ćete vi uspjeti. Dakle, to su jedna nova svježa snaga koja će pokušati puknuti u jedra Hrvatske. I ja se nadam da ćete vi uspjeti, da ćete imati jako puno svojih pristaša, a da ne kažem da ćete osvojiti impozantan broj u Saboru.
Pa ja sam isto optimista, evo prema ovako reakcijama običnih ljudi. Doista ljudi su siti stari političara, ovi koji su nas 20 godina vodili. To je lice i naličje, vidite da su oni slični sami sebi. Vi više nemate razlike između HDZ-a, SDP-a, HNS-a, Kukuriku, to je sve isto. Oni su sad pod uvjetom i krinkom Savez za Europu zapravo u stanju čak stvoriti takozvanu crvenu koaliciju, samo da narod žedne preko vode prevedu tamo gdje oni misle da bi sebe u Briselu uhljebili. A mi smo suprotno na tome na stajalištu da nismo još spremni za taj korak prema Europi, jer naš standard je katastrofalno loš. Mi idemo u Europu, ali kad budemo sami spremni da smo ne na koljenima, nego ponosni, uzdignute glave i čela, a ne kako su nam oteli sve, i more, i generale su nam pohapsili, i seljake stavili na koljena, i ograničavaju nas na svim mogućim. Najvažnije, oni da bi ušli u Europu sad trebaju pristati da izrade novu strategiju za progon hrvatskih branitelja. Znači još 170 hrvatskih branitelja bi trebalo pohapsiti po toj strategiji u roku od 2-3 tjedna, a niko Bajić posebno ne proganja odgovorne za 16.000 poginulih u Domovinskom ratu, za 143 masovne grobnice, za 32 milijarde štete. Ko to od Europe i eurobirokrata i domaćih i našeg predsjednika Josipovića, koga to brine ta činjenica? Vidim da su mnogi ljudi iz Domovinskog rata se vama priključili i imaju namjeru. Imate li neko zvučno ime za kojeg već znate da je u inicijativi? Pa gledajte, ja ne bi tako dijelio na zvučna imena. Svaki hrvatski branitelj koji je uzeo pušku u ruke, koji je kao obični vojnik išao u susret sa smrću 90. 91. on je za mene najzvučnije ime. On je riskirao sve što je mogao, svoj život, svoju obitelj, krenuo pod našim zapovjedništvom i generala Markača i mene i naši ratni zapovjednika Gotovine zapravo na bunker, na barikadu, na minu. Pa šta ima veće od tog herojstva? Na riječ za ljubav za domovinu, za ljubav za Boga, za bližnjega, on je krenuo zapravo žrtvovati svoj život. Prema tome, ti ljudi sa takvim imenima su za mene zvučni. Oni su moji heroji i ja se molim Bogu da takvi bude uz mene što više. Onda smo svi mi zapravo u funkciji služenja hrvatskom narodu, a ne vladanja. Ja vam želim čim veći uspjeh i da čim više ljudi uspijete uvjeriti da je vaša politika i vaše razmišljanje ispravno. Puno sreće i sad vidim svi čekaju da vi krenete, pa se vidimo nekom prilikom kad malo budete se formirali. Hvala vama na podršci, daj Bože duše sveti vodi nas. Evo, hvala vam svima. Napačeni, izvareni, nekompromitirani ljudi sa svojim stručnim znanjem i voljom da nešto urade pokušat će nemoguću misiju, da se osnuju što je realno moguće, te da na bazi povjerenja na političkoj sceni budu relevantna snaga. To je nešto za što će trebati puno truda, pričanja, obilaženja svih hrvatskih sredina i svih slojeva ljudi, ali u konačnici sa ovakvim potencijalom možda i realno izvedivo. Vrlo brzo će biti vidljivo jesu li svoje snage realno procijenili ili su se precijenili, a u najboljem slučaju podcijenili što im od srca želimo. Županijska liga veterana u nogometu pružila nam je još jednu odličnu utakmicu domaćina Ogulina protiv vodeće Karlovca. Liga veterana uvijek privlači puno pažnje jer nogometni nostalgičari uvijek iznova hoće vidjeti svoje zvijezde iz mladosti, iako je to sada nešto malo sporije, ali još uvijek sa dosta atraktivnih poteza. Ogulinski veterani ugostili su veterane Karlovca te prisutnima priuštili gledanje prave golijade. Županijska liga veterana još uvijek privlači jako puno pažnje. Uspjeli smo uhvatiti Krunusa Lopeka, jednog od legendarnih veterana Ogulina, da nam malo prokomentira današnju utakmicu s Karlovcem. Pa današnja utakmica, mi smo dosta loši do sada bili po bodova po njima, međutim danas evo u 10. minuti vodimo 2:0, a nadam se da ćemo još koji gol zabiti i napokon odnijeti prve bodove veteranima Karlovca. Do sad ste vi odigrali koliko utakmica, dakle vi ste negdje sredina tablice po bodovima? Pa da, mi smo sredina tablice, mi smo se ove godine uključili u tu ligu veterana. Znate i sami da je jesenski dio bio sabiranje igrača i malo uvjeravanje da ipak to je prvenstveno to zabava, a ne neki natjecateljski dio, ali svako dok igraš voliš pobijediti. Naravno, očekivanja do kraja sezone? Očekivanja su takva da se konsolidiramo naše redove i da iduće godine sa određenim mlađim snagama uđemo čak u borbu za
prvo mjesto u Ligi veterana. Konačni rezultat 5:2 za domaćine i naravno novi razlog za feštu kojim će se ova visoka pobjeda proslaviti. Moramo priznati da slično prolaze i porazi kada se doduše tuguje, ali u cijeloj priči bitno je druženje i život po principu u zdravom tijelu, zdrav duh. Dakle, veterani, samo naprijed. Prva kadetska liga u rukometu ponovno je boravila u Ogulinu. Prva Hrvatska liga mladih kadeta svojom je karavanom ponovno došla u Ogulin, gdje su odmjerili snage mladi Ogulinci s vršnjacima mladog rudara iz Labina, te nakon žestoke borbe ipak izgubili rezultatom 21:20. Prva Hrvatska kadetska liga ima 28 klubova, jedan od njih je naravno Ogulin, a s nama je trener kadeta ogulinskih Dubravko Dragičević. Dakle, danas u Ogulinu imate susret, bit će vas 4 ekipe, 3 ekipe? 3 ekipe, evo jedna nije došla, očekuju ih vjerojatno onda sankcije. Vi ste negdje sredina prema dole. To je malo čudno, pošto je poznato da je Ogulin izrazito rukometni grad. Dobro, ovo se radi o prvoj Hrvatskoj kadetskoj ligi, dakle tu je 28 najboljih klubova u Hrvatskoj. Ne trebamo spominjati Zagreb koji je među vodećima, Karlovac, dakle svi klubovi koji inače imaju i prvoligaške seniorske ekipe. Naša seniorska je u 3. ligi, tako da za nas ovo veliki uspjeh biti u društvu najboljih u cijeloj Hrvatskoj velika je stvar. Ne moramo ni govoriti koliko to iziskuje i truda i zalaganja i požrtvovnosti. Manja smo sredina, nemamo ni toliko puno djece, tako da smo zadovoljni s onim postignutim. Svaki dan naporno treniramo, financije su te koje nam stvaraju probleme jer takva liga zahtjeva i znatne financijske izdatke, ali eto, krpamo se, trudimo se, bitno je da djeca rade, da stvaraju iskustvo, pred njima je tek prava rukometna budućnost, oni svi imaju 13-14 godina, što mogu još igrati 15 godina ako treba. Koji vam je igrački fond, dakle koliko imate djece na raspolaganju? Pa u ovoj kadetskoj ligi raspolažemo s kostorom od 10 djece i to je ono što se možemo dakle osloniti. Bilo ih je i puno više, međutim to su inače krizne godine, pubertet, kad počnu razmišljati o nekim drugim stvarima, tako da smo stvorili fond od 10 kadeta koji redovito treniraju svaku večer od 9 do 11. Svaki drugi vikend putujemo dakle diljem Hrvatske po turnirima prve Hrvatske kadetske lige i mi smo izrazito ponosni i zadovoljni njima. Dobro, znači vi ste ponosni na ove koji razmišljaju o prvim stvarima, to je znači rukomet i sport. Evo, mi vam želimo uspjeha danas. Očekujete kakav rezultat? Pa evo, bili bi zadovoljni da s Rudarom odigramo prije svega jednu dobru, brzu i lijepu utakmicu i naravno da ode u našu korist. Eto, mi želimo da se to ispuni. Hvala i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vama. Momčad Arene Jadrograd iz Pule nije doputovala u Ogulin, te je nedolazak sankcioniran rezultatom 10:0 bez borbe, što je ipak malo ublažilo nesretni poraz u srazu sa mladim Rudarom. Kuglači Policajca i ovaj put su obranili nepobjedivost domaćeg terena. U 3. kuglačkoj ligi Zapad domaći Policajac je u 22. kolu pobjedio Elektro Istru rezultatom 5:3 i to sa 3459 naprema 3362 drva. Razlika od 97 drva rječito govori o razlici u raspoloženju i efikasnosti ekipa, pa uz malu prednost domaćeg terena ova razlika i nije prevelika. Ovaj put moramo istaknuti najefikasnijeg policajca iz Ogulina, Gašparovića, koji je srušio 588 drva. Rukometašice Ogulina osigurale su prolazak u viši rang, 2. ligu, na što su jako ponosne. Najvažnija utakmica sezone za ogulinske rukometašice je utakmica protiv rukometašica Luksa iz Pazina, koje su domaće rukometašice odradile rutinirano u svoju korist, pa je konačni rezultat 27:22 izazvao buru oduševljenja kod igračica. Drugi dio sezone je već uveliko u tijeku. Prvi na tablici su naravno Ogulinci. Da malo čujemo kako to izgleda iz domaće perspektive, dakle dosadašnji tijek sezone i očekivanja da li ćete ostati prvi. Evo, pa do sada smo očekivano prvi, tako smo zamislili, imali smo taj cilj da se probamo domoći tog prvog mjesta koje vodi direktno u 2. ligu. Za sad imamo samo jedan poraz i to sad zadnje kolo protiv direktnog suparnika, to je Pazin. Sutra znači igramo sa njima ovdje kod kuće i očekujemo pobjedu i definitivno potvrdu da idemo u 2. ligu. Malo kad vidite kako napreduje sezona, imate li dovoljno kvalitete za 2. ligu?
Za sada da. Jedno nam je malo problem što imamo studentice koje dolaze samo petkom na trening, ali to ćemo vjerojatno riješiti na jedan drugi način ako se kvalificiramo. Evo, puno sreće i mi ćemo naravno držati palčeve da vas gledamo u drugoj. Hvala lijepo. Ova pobjeda širom je otvorila Ogulinkama ulazak u viši rang, dakle drugu ligu, čime je napokon materializiran trud koji godinama ove mlade djevojke ulažu u napornim treninzima. Uprava kluba burno je proslavila ulazak u drugu ligu sa svojim igračicama, te barem ovoj generaciji jedan od snova ispunjen, a da li će sanjati neke druge snove, to će se tek vidjeti. Slavljem rukometašica stigli smo do kraja još jedne Ogulinske kronike. Novu pratite za tjedan dana u isto vrijeme. Želim vam ugodan ostatak večeri.